Hrvatski radio, Radio Rijeka. Kafe? U našoj subotnjoj rubrici Kafe danas ćemo ugostiti jednog našega Riječanina s kojim je razgovarala Neva Funčić. Naime, počinjemo pitanjem, treba li vam genetičko savjetovanje? Ovo pitanje će u sklopu Festivala znanosti danas u 17 sati u Hrvatskom kulturnom domu postaviti docent dr. Saša Ostojić. A vi prije nego onako olako odgovorite i kažete ne, poslušajte razgovor što ga je uz toplu čokoladu po njegovu izboru vodila Neva Funčić. Meni je bilo zanimljivo čuti danas doktor zove da dođemo na savjetovanje. Naime, ako mi trebamo doktora, obično čekamo po mjesec, 2, 3, pa nas onda naruče 9. na 9. kvart jutro tamo i tamo. Ovoga puta u HKD-u na Sušaku doktor Saša Ostojić, docent pri Zavodu za biologiju i medicinsku genetiku, poziva nas i pita nas da li nam treba genetičko savjetovanje. Zašto nas to pitate? Pa eto, dobar dan prvo slušateljima Radio Rijeke, drago mi je da sam kod vas. Da, mislim, pitanje je realno, da li vam treba genetičko savjetovanje? Genetičke ili nasljedne bolesti danas se smatraju čak 50% uzrokom poznatih bolesti, dakle do 50%, što je uistinu velik broj. Nasljedne bolesti su... Mene malo taj podatak šokirao. Kažu da je 40% psihički uzrok, 50% genetski, znači da na pola toga ne možemo utjecati. Vjerojatno će ovaj psihički na kraju ispast genetski, ne? Pa kaže se sve je zapisano u genima, samo taj genski zapis se može različito iščitavati fenotipski, dakle ono kako čovjek izgleda, kako živi i od čega boluje. Nasljedne bolesti su sigurno rastući problem jer od otkrivanja ili opisivanja humanog genoma prije 2 godine, dakle sveukupne naše DNA, taj broj raste, što znači svakodnevno se u tu bazu mutacija uzroka bolesti pridonose nove mutacije i eto, sa nasljednim bolestima se ne možemo boriti. Za sad znanost i praksa pokušavaju neke liječiti genskom terapijom, međutim, ukupno gledano, genske bolesti ili nasljedne možemo jedino spriječiti, a ne liječiti. Što bi onda trebali prije nego što se namjerimo praviti dijete? Ja sam već zakasnila, 3 sam bez doktora. Bi trebali pitati da li nam se geni slažu ili... Da, pa genetičko predbračno savjetovalište nije nešto čudno. Znači, u stvari vidjeti kakva je to genska slika vašeg ili tvog partnera. Ne? Na taj način se možda i evolucijski partneri biraju, a mi možemo sami pridonijeti tome da vidimo i kakvi su korijeni naše obitelji našeg supružnika. I što ako je zapisana neka greška, onda se može... Pa možemo na to gledati objektivno ili fatalistički. Medicina danas pokušava naći uzroke nasljednih bolesti i to što ranije prenatalno, pa idemo još ranije preimplantacijski u prvih nekoliko dana embrionalnog života, upravo zato da bi ih spriječila, a spriječavanje, znate, da nepopularno zvuči prekid trudnoće. Druge solucije za sada nemamo dok se genske terapije ne usavrše i dok ne bude boljih rezultata, ali za neke obitelji u kojima se nasljedno javlja ili ponavlja neka bolest, malignom ili kronična bolest, to će možda biti rješenje. Evo, u Velikoj Britaniji prije nekoliko mjeseci je zakonski dopuštena preimplantacijska dijagnoza jednog malignog oblika raka debelog crijeva. To je bilo kod umjetne oplodnje? Da, zato što ako govorimo o preimplantacijskoj dijagnozi, znači dijagnosticiramo promjenu u embriju koji se još nije implantirao, znači još nije krenula trudnoća u majke, već se to radi in vitro, znači kao klasična beba iz epruvete, oplodi se jajna stanica spermijem oca i onda se genska dijagnoza radi na postojećim embrijima i radi se selekcija oni koji imaju mutaciju, dakle tu nasljednu bolest, oni koji nemaju, jasno ovi koji ju imaju bivaju odstranjeni i radi se selekcija, dakle u maternicu se implantira onaj embrio koji je zdrav po tom pitanju mutacije. Ne? Sad pretpostavljam da ste kao i mene preplašili prilični broj naših slušatelja. Zašto da dođu na strašenje ili da dođu na savjetovanje u HKD večeras? Biće to jedna zanimljiva prezentacija malo. Pa eto, da ne otkrivam detalje, vjerujte da će biti jedan zanimljiv virtualan put na letu u vašu podsvijest, a čućete podosta toga
o današnjoj medicinskoj genetici, o tome kako bi trebala biti organizirana služba medicinske genetike, kako bi trebalo biti organizirano genetičko savjetovanje, tko sve traži, treba i dobija genetički savjet, čemu sve to, a trebalo bi nešto reći onda i o tom genetičkom elitizmu, fatalizmu, znači tko, kada i zašto ima pravo nas selekcionirati s obzirom na neki gen. Dakle, koji su kriteriji te selekcije. Eto, spremam iznenađenja. Ja ću samo reći slušateljima da je Saša Ostojić, osim što se unatoč znanju o genetici odvažio da bude tata dvojem krasne djece, se bavi i muzikom, producent je Putokazima, radite na raznim drugim multimedijalnim projektima i poznati se po prezentacijama, da to nisu predavanja, nego su to show programi. Pa, evo, možda je tu genetika u igri. A ja kažem sve zapisano u genima, pa valjda ja vučem svoje gene. No, ne bi li tako? Eto, moj otac, majka, nekim stvarima se bave koje su očito i meni utrli put, međutim, ja sam to pokušao i kroz svoje školovanje i hobije sve ujediniti u jedno i večerašnje predavanje će u stvari biti po prvi put na ovaj način kako sam to danas predstavio, kako ću predstaviti jedna kompletna multimedija performans na razini nečeg što možda i nije uobičajeno za krutu znanost, međutim znanost je možda neko jednom učinio i nazvao krutom, a onda su svi oni koji su bili u strahu od takvog stava to i prihvatili. Pa moja nekakva misija je i demistifikacija takve jedne znanosti, jer ako znanstvenici postoje da pišu radove sami sebi, onda i ne treba da postoje na taj način. Tako da znanost mora biti primijenjena, razumljiva i ja ću se svojski truditi da vam demistificiram i ovu priču. Saša, ja nakon priče o krutosti postavljam pitanje o dostupnosti. Naime, mnogima su brojni doktori nedostupni, pa tako i genetičari. Kakvi su naši genetičari, odnosno kako doći do vas i vaših kolega? U Republici Hrvatskoj situacija je sljedeća. Naime, u ovom trenutku ne postoji klinička specijalizacija iz područja medicinske genetike, kliničke genetike i to je nešto na čemu riječki tim na čelu sa profesorom Miljenkom Kapovićem, voditeljem Zavoda za biologiju i medicinsku genetiku i dekanom medicinskog fakulteta, dakle radi da se, čak imamo u tome i nekako u ovom trenutku lidersku ulogu u Hrvatskoj, da se pokuša senzibilizirati medicinska javnost za što prije uvođenjem takve jedne specijalizacije koja bi objedinila znanja medicinske genetike i klinike i omogućila stručnjacima na klinici da se bolje nose sa nasljednim bolestima, jer kad se jednom u nekoga pronađe nasljedna bolest, to je cijeloživotni problem, ne samo za njega, nego za njegovu obitelj, za potomstvo. Prema tome, to nije davanje medicinskog savjeta iz područja genetike, nije jednostavna informacija, već je to jedan proces i zato se zove genetičko savjetovanje. Dakle, cilj je što prije u Hrvatsku uvesti jednu takvu specijalizaciju. Jučer sam bio na jednom sastanku u Sloveniji, oni već imaju 3. godinu takvu specijalizaciju i niz problema i to je samo još jedan putokaz da što prije tako što se desi i kod nas. Poštovani slušatelji, ako je i vas zaintrigirao podatak da je čak polovica bolesti genetski nasljedna, dođite u 17 sati u HKD, predavanje se zove Treba li i vama genetsko savjetovanje? Nema, treba li i tebi genetičko savjetovanje? Pa, ja se nadam da ćeš mi dati koji pametan savjet. U Velikoj Britaniji je prije 10... Vjerojatno treba, ja se bojim doznat sve. U Velikoj Britaniji prije 10 dana je bio parlamentarni prijedlog da se dozvoli preimplantacijska selekcija spola. S obzirom koliko ja znam da imaš 3 sina, da li bi možda željela ni slučajno. Takve vrste ni slučajno. Eto, dragi slušatelji, i to se događa, znači preimplantacijska selekcija spola je pod upitnikom, vjerojatno će se tako što i dozvoliti, pa ukoliko vas je ova priča zaintrigirala, budite večeras gosti Festivala znanosti, dobro došli, opustite se i uđite u virtualni svijet medicinske genetike. Doktoru Saši Ostojiću, hvala lijepo. Hvala i vama. Eto, poštovani slušatelji, bila to najava za večerašnje predavanje. Zapravo bit će to u 17 sati, još je veliki dan tada, u jednom našem značajnom objektu u Rijeci. Govorim tako jer ćemo postaviti 2 pitanja za naše slušatelje, podijelit ćemo 2 nagrade, to ima sve svoju promidžbenu funkciju, upravo eto malo promidžbe za Festival znanosti.
Naš telefon je 210777, međutim, eto, kako ste čuli, bilo je zanimljivo, kolegica je Neva Funčić napravila zanimljiv razgovor s našim sugovornikom, doktorom Sašom Ostojićem, i vidjeli ste sami da su naši roditelji mnogima ostavili, nažalost, osim kuća, livada, pašnjaka, poneke ne znam kakve već nekretnine i pokretnine i poneku bolest, nažalost, međutim to moramo prihvatiti, a možemo eto na to pomalo već i utjecati ili barem na vrijeme znati pa da se na taj način pomalo utječe. Dobar dan, čujemo vas. Dobar dan. Tu ste. Jesam, recite. Pa ipak jedno malo pitanje će biti, čuli ste nekoliko puta podatak koji je vrlo značajan za neki pomalo i šokantan, koliko ono u postocima raznih bolesti jest genetski nasljedno? 40% i 50%. Ovo drugo je točnije, 50%, to ćemo uzeti u obzir. Dobro je. Rekli ste dobro, recite sada točno i još točnije vaše ime? Gordana. Gordana, pa prezime? Pfeifer, Pfeiffer. E-I-R, Pfeiffer. Da. Dobro. Na porti Radio Rijeke za koju minutu bit će vam kišobran crveno-bijeli, veliki, lijepi i sa logotipom Festival znanosti. Možete doći pod njega od minute, dvije unaprijed, pa dokle hoćete, čekat će vas. Hvala najljepše, baš sam vesela. Puno pozdrava, do slušanja i još ćemo čuti jednog slušatelja i postaviti također, nadam se, lako pitanje, sve u svrhu promidžbe Festivala znanosti, a malo da stišate vaš radioprijemnik, bit će puno kvalitetniji ton u našem programu. Dobar dan. Samo strpljenje. Da, evo strpljenje je tu. Još malo strpljenja i malo stišavanja radioprijemnika. Čućete nas dobro, nadam se. Halo? Samo malo. Da, očekujem strpljivo. Halo? Da, čujemo se. Da. Dobar dan, još jedan put. Da, dobar dan. Evo, jeste pratili naš razgovor, jeste? Malo malo ne, jer dobro. treba i delati. Jasno, ali razabrali ste ipak to pitanje, bit će vezano na jedan podatak koji je zanimljiv i čuli smo ga nekoliko puta. Dakle, kada će biti predavanje doktora Saše Ostojića i gdje? U HKD, ja sam razumila da u 17 sati. Odlično, sve ste razumjeli dobro. Da, ma tako sam mislila i ranije poći kasnije. Dobro, ali ćete pogoditi. Da. U pravo vrijeme, u 17 sati u HKD-u, doktor Saša Ostojić, bit će predavanje pod pitanjem treba li vama genetičko savjetovanje. Dakle, vaše ime i prezime je? Ostrogović Ksenija. Ostrogović Ksenija. Da. Evo, na porti Radio Rijeke za koju minutu bit će majica sa logotipom Festivala znanosti. Ajoj, ne volim majice. Čujte, dajte ju nekome od svojih mlađih. Puno pozdrava, do slušanja. Poštovanje. Hvala. Radio Rijeka. Kafe